Kada je došla kriza, praktički mi smo je prebrodili bez većih problema. Znači, prije svega je bio standard da tim može raditi uz bilo koje lokacije, fleksibilno radno vrijeme. Tako da mi tu nismo osjetili većih problema, ali isto tako kako je situacija u okruženju neizvjesna, napravili smo određenu introspekciju da vidimo kako možemo biti još bolji u budućnosti, tako da svakako ova kriza je nama došla dobro. Puno različitih stvari smo morali odrađivati od samog početka krize kad smo smanjivali grupe, pa nakon toga smo morali izlaziti vanka iz dvorane, pa smo morali da sad grupa ne preklapaju, neki su bili u dvorani, neki van dvorane, onda su nas zatvorili skroz, pa smo se prilagodili kao i većina preko Zooma, smo odrađivali treninge. Jedno vrijeme smo čak snimali treninge na YouTube, pa smo to slali roditeljima linkove, tako da su onda sportaši mogli gledati pa sve to odrađivati kući pored treninga Zooma, tako da imaju i trening snage i neki trening taekwondoa. Nakon toga smo se počeli prilagođavati ovim klasičnim mjerama sa nošenjem maski, dezinfekcijom, opreme dezinfekcijom, ruka. Ukupno od 8 dvorana je 5 u pogonu, 3 još uvijek nismo dobili dozvolu i odobrenje od ravnatelja škola, točnije neki dan. Krajem prošlog tjedna je stiglo odobrenje za ulazak u školske dvorane, međutim preporuke su takve da može trenirati samo djeca iz istog razreda, što u principu znači da je neprovedljivo unutar jednog razreda treniraju djeca gimnastiku, atletiku i plivanje i sve, ne samo taekwondo. Tako da u principu te školske dvorane još uvijek nismo ušli jer ne možemo slijepo slijediti preporuke Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. U ovih ostalih 5 dvorana radimo uredno, trudimo se održavati razmak među grupama i trude se treneri maksimalno dezinficirati svaku opremu. Pa posao smo u biti prilagodili jedino kako smo imali smanjenje broja osoblja, to jest u biti ne bih smanjenje broja osoblja, već nismo dodatno angažirali osoblje kao što smo znali to raditi u tehnih godina. To smo dodatno napore uložili u marketing, glavni dio tvrtke je potegao malo više i tako prilagodili smo se u svakom slučaju. Što se tiče druge djelatnosti naše firme, a to je organizacija manifestacija, nažalost ove godine je u potpunosti stala. Činjenica je da zadovoljiti sve mjere i organizirati profitabilni koncert nije bilo moguće. Stoga se slažemo sa Europskom unijom koja nam govori da nije samo gubitak radnih mjesta u pitanju, nego je nešto puno više iza toga. Samo na naš festival koji traje 2 dana, u ta 2 dana nekih 150 ljudi je, neću reći, izgubio posao, nego nije ga imalo ove godine. Pa eto, šteta. Uglavnom, kao i svi, prebacili smo se u online način rada na daljinu, uredni smo dolazili, komunicirali smo kao do duše što i radimo u uredu preko svih mogućih komunikacijskih alata koji nam omogućuju da ne razgovaramo živo i odvikavaju nas od takve vrste komunikacije, ali smo dodatno se i digitalizirali. Na kineski inače, znak kriza, to su praktički dvije riječi, kriza i prilika, a mi uvijek gledamo prilike. Nažalost, ove godine nije bila prilika za nove stvari, već je bila situacija u kojoj si primoran odraditi nešto inovativno, nešto dobro, neke nove ideje. I mislim da je sad tu izašlo na izgled, jednostavno si mora to napraviti da bi mogao uopće preživiti sada dalje. Situacija nije dobra, treba dodatno animirati goste, dodatnim idejama, nekim nekonvencionalnim, na kraju krajeva, malo drugačijim, samo da bi privukao goste. A svaki gost ove godine pogotovo nam je bitno. I samim tim, iz tog razloga, planiramo puno manifestacija i organizirati kroz 10, 11, 12 mjeseci pogotovo. Imamo sreću da smo nekako privukli i neke dobre druge djelatnosti u ovu našu ulicu, pa nas toga sada nije samo cilj brandirati nas kao restorane, nego i cijelu ulicu kao jednu gastro mini destinaciju.
Bilo je zanimljivo jer su vrhunski sportaši koji su osvajači svjetskih olimpijskih medalja, koji su putnici na olimpijske igre, oni su praktički prvi put javnosti prezentirali način na koji oni provode neke funkcionalne treninge, treninge snage. Tako je, na primjer, Toni Kanajt ili Bruna Vuletić snimio video od 15 minuta gdje je točno bilo precizirano ono, u serijama toliko ponavljanja, toliko komada, toliko kilograma. Tako da je bilo zanimljivo i to je bilo dostupno putem našeg YouTube kanala i šera na našim društvenim mrežama. I organizirali smo dosta nekih nagradnih igara gdje su djeca šerala ta videa i bilo je zanimljivo i djeci i trenerima. A navike kupaca sigurno u onom prvom razdoblju neznanja i straha najdrastičnije su se bile promijenile i tada je sve bilo stalo, ali nakratko. Onog trenutka vada kad smo shvatili da ipak nećemo, da se nećemo svi zaraziti od toga što vidimo drugu osobu, dostavljač ipak treba doći na vrata, a i uvedena je, uveli smo je bezkontaktnu dostavu u kojoj znači, nije uopće bilo potrebno imati kontakt s dostavljačem, već bi se ta hrana ostavila bez tog kontakta. Kažem, vrlo brzo se taj dio oporavio. Naši kupci se nisu puno promijenili, to je, znači, to su već klijenti kojima je sve digitalno standardno već dugo vremena, ali super je što mnoge sad industrije ubrzano sebe digitaliziraju, tako da sigurno i samo naše tržište će se širiti. Navike kupaca su se drastično promijenile ove godine, pogotovo u sezonu. Naime, imali smo veliku količinu Poljaka koji su nam došli po prvi put i se ni mi sami nismo snašli. Nažalost, to su ljudi koji se malo teže snalaze u komunikaciji, pa onda dođu, pa onda ispremištaju cijeli tako štekat i ne shvate pola menija, pa onda idu ća. Dok s druge strane, pošto se mi orijentiramo dosta na domaći svit, upravo tu nismo osjetili toliko snaža. Koronavirus bio velika nepoznanica i puno su se roditelji bojali u samom startu jer nisu ni sami znali šta im nosi. S vremenom i sa ovim zadnjih par mjeseci kako smo shvatili da ipak nije tolika opasnost, pogotovo za mlađe uzraste, su roditelji se počeli opuštati, tako da oni koji su bili u jednu ruku najstrašljiviji su opet počeli vraćati djecu na treninge. Dosta je tu i medicinskih djelatnika koji su gledali to iz neke druge perspektive, ali su se s vremenom i oni prilagodili u principu su shvatili da nije tolika opasnost ni od ovih koji spariraju u istoj dvorani jer pokušavamo što manje sparing partnera miješati međusobno. Tako da mislim da su se svi u neku ruku prilagodili i odlučili da ipak žele nastaviti živjeti koliko je to moguće normalno. Jasno da se promijenilo to što je još više ljudi prigrlilo online kupovinu, naručivanje preko interneta. U onome periodu kad smo bili svi zatvoreni kući, većinom smo i bili na svojim uređajima, netko uz televiziju, ali uglavnom nema ko nema pametni telefon. Tako da u tom dijelu otvorila su se nova tržišta u smislu novih segmenata i grupa ljudi. Ovo će sigurno utjecat drastično i već utječe drastično na cijeli svijet. Mnoge industrije su primorane se ubrzanije digitalizirati, tako da sigurno da je išlo sve nekakvim tokom kao prije krize, već prije još godinama ne bi došlo do nekog napretka koji se sad praktički u par mjeseci dogodio. Mislim da će svakako da ćemo se vratiti na staro i da će biti samo bolje utoliko da ćemo biti malo čišći. To sve skupa potrajati još određeno vrijeme jer svi znanstvenici u svijetu nisu suglasni na koji način se boriti, još niko ne zna koliko traje vrijeme kad se virus širi, koliko ne. I mislim da to pogađa naš sport puno više nego neki drugi, jer u tenisu ne postoji bliski kontakt kao u tekvondovu se oni susreću cijelo vrijeme borbe međusobno jednim drugom, ono, praktički licem u lice na par centimetara i mislim da naš sport će na međunarodnoj sceni krenuti vjerojatno među zadnjima ili direktno kontaktni sport. I trude se organizirati neka natjecanja, međutim svaki put dođu upozorenja od Svjetske zdravstvene federacije da ipak nije toliko uputno krenica sa turnirima, što je veliki problem pogotovo za ove turnire koji su na svjetskoj razini gdje dođe 120-150 različitih država
koji moraju proputovati toliko aerodroma, vezanih letova, praktički ako se testiraju prije putovanja, niko ne garantira da oni nisu pokupili to na presjedanjima između pet terminala aerodroma. Ono što moram naglasiti je da i nakon onog našeg osobnog, privatnog prvog šoka i eventualno svega što smo mi pretpostavili da će se nama dogoditi u tom razdoblju, zapravo mi smo toliko radili da mi nismo ni stigli toliko razmišljati o sebi. I tome šta možemo i kako dodatno inovirati, jer nismo se mogli obraniti od posla. Šta je svakako u tome periodu je bilo super. Definitivno, znači ljudi koji donose odluke, koje kreiraju nekakav okvir za poslovanje za sve nas. Moj savjet je da definitivno više uključuju bilo privatnog sektora i da ih uključe aktivnije kako bi bili svjesni problema i izazova koji sektor ima. U zadnje vrijeme dosta vidim da se radi i udruga Glas poduzetnika radi stvari u tom smjeru, mislim da je super da se dogodilo uopće kakva neka situacija. Osobno inače jako malo pažnje dajem takvim stvarima, već malo svoje pažnje uvijek investiram na stvari gdje mogu konkretno djelovati. IT kadar je sve potrebnije. Već prije ove krize, to je ono, čitali smo u raznim medijima, u Njemačkoj nedostaje stotine IT stručnjaka i tako dalje, tako da vjerujem da će ovo doprinijeti dodatne potražnje IT kadar. Pa od lokalnih institucija iskreno nisam dobio ništa i ne očekujem ništa. Ta tromost i nezainteresiranost je jednostavno prestrašna. Šta se tiče državnih institucija, apsolutno više, konačno je, mislim, došao red da se taj PDV smanji. To je zaista, nije to niti sad radi situacije, nego općenito radi turizma, smatra da je bilo više krajnje vrijeme da se to smanji i da prestanemo. Ljudi nas sad percipiraju kao neke poduzetnike koji kukaju. A mi samo u biti tražimo da se to smanji na jednu normalnu razinu cijelog svijeta. Država je sad uskočila radnicima, znači mjere su dane za spas radnika, ne poduzetnika. I tu su zeznili stvari jer nisu svi ušli te mjere. Problem je po meni veliki što se gleda iz mjeseca u mjesec, umjesto da se gleda na temelju cijele godine. A od Europe očekujem da će natjerati našu vladu da upravo napravi ove stvari koje sam napravio. Očekivamo podršku svih institucija, počeš od ministarstva, turizma i sporta, pa i do ovih europskih fondova. Iz razloga što smatramo da sport nije samo najveća promocija Republike Hrvatske u svijetu i da su nas sportaši u principu najviše postavili zadnjih 20-30 godina, nego i zbog toga što je zdrav život automatski ogroman protiv svih drugih bolesti koje nam možda prijete i više nego koronavirus. A Hrvatska tu stoji izrazito loše u Europskoj uniji. Smatramo da u principu je sport i trening glavna obrana protiv svih kardiovaskularnih bolesti od koje samo ove godine u Hrvatskoj umrlo preko 38.000 ljudi u odnosu na ovih 200 od korone, što je ogromna brojka, ono niko ne priča i ne razgovara. Dobili smo Europski fond 2018. godine, sad uskoro ističe krajem ove godine, dvije godine je bilo trajanje. Preko tog fonda smo uključili besplatno u treninge djecu iz dječjeg doma Maestral, djecu sa sindromom Down, gluhe, djecu iz koji su korisnici Centra za socijalnu skrb, tako da smo se primakli toj nekoj populaciji koja nema mogućnosti trenirati, a mislim da i oni zaslužuju da budu uključeni u sport i da osjete pripadnost nekom klubu. Ono što očekujemo, i to je zaista naše najveće očekivanje, je maksimalna digitalizacija tamo gdje ona moguća. Od lokalnih pa do europskih institucija, jer u ovome periodu, ako ništa, baš smo svi vidjeli da se možemo naviknuti da nešto što je dobro i što je poboljšanje, svi će prihvatiti vrlo brzo i nadamo se da će eto, s tim birokratskim dijelom u najmanju ruku ići u tome dobrom smjeru digitalizacije.